Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Naš večerašnji gost u emisiji Ekstra Plus u nekoliko prošlih mjeseci dao je bezbroj intervjua. U jednom od njih je rekao da ničiju dobrotu, da ničiju spremnost da se pomogne drugom ljudskom biću ne treba glorificirati, dakle dizati u visine. A upravo se, čini mi se, to njemu dogodilo. Odmah pozdravljam Donantu Ledića, župnika župe u Novom Travniku, Presvetog Trojstva, evo ja zaboravih reći. Dobro nam došli. Hvala lijepo, dobro večer vama i svim gledateljima televizije Kiseljak koji rado gledamo. I naravno da ste vi mediji najviše krivi zbog toga što se nečija, da kažemo, dobrota ili nešto što dobro čini diže na jedan pjedestal koji meni osobno, da kažem, smeta, ali jednostavno volio bi da to prođe nekako malo mimo tih nekakvih pohvala i zahvala, ali opet s druge strane gledano, bez medija definitivno ni ta akcija, ni kao mnoge druge koji su bile, ne bi se mogle pokrenuti, ne bi mogle doći do slušatelja, gledatelja, dakle do šire publike, tako da jedno s drugim ide. Nekom se to sviđalo ili ne sviđalo, dopadalo ili ne dopadalo, međutim, evo, nažalost, ima, sve ima dvosjekli mač, ili da kažemo, ima dvije strane, medalje ima dvije strane. Tako i ovo, znači, mediji to na jedan određen način iskoriste u dobre plemenite svrhe, a s druge strane, evo, nekoga se možda stavlja kao primjer, uzor, iako iza te osobe, kao što iza mene, stoji još jako mnogo osoba koje su zaslužile ovdje sjediti večeras ili biti negdje na nekoj, u nekoj emisiji ili da se o njima govori. Poštovani gledatelji, za možda rijetke koji su samo načuli ili samo površno znaju o čemu se ovdje radi, Donanto, prije dva mjeseca otprilike došli ste na ideju, ajdemo recimo da gledatelji ne znaju uopće što se događalo ova zadnja dva mjeseca. Što ste odlučili napraviti i bili ste li to opet napravili s obzirom na svu ovu medijsku pompu koja se digla oko toga? Odmah da kažem da bi. Dakle, prema tome ne vidim razloga zašto ne bih ponovo pokrenuo nešto i pokrenut ću sigurno, Bože, samo zdravlje. A evo i gledatelje televizije KIS-u da upoznam, iako vjerujem da većina njih zna u onoj svojoj nekakoj, da kažem, možda lažnoj skromnosti, kad nisam mogao nešto više učiniti osim nekoliko uplata novčanih na račune onima kojim bilo potrebno pomoći, došao sam na ideju prodati svoje pehare, medalje, plakete, sve ono što sam dobio, zaradio tijekom moje sportske karijere, pa i prije toga i poslije toga, naravno. I zahvaljujući doktoru Esadu Čebiću iz Zavidovića, koji je pročitao tu vijest, pokrenuo je svoje prijatelje koji su sve te moje medalje i sve ono što sam ja dao na raspolaganje otkupili i meni ponovo vratili. Tako da je, evo, stjecajem tih okolnosti doktora Čebića i mnogih drugih osoba uključenih u taj projekat, da kažemo, medijski se to više podiglo. Iako, evo, da odmah kažem da i jedna naša dizačica tegova, Ljubica Nevjestić iz Travnika, također je dala svoje pehare, medalje da se prodaju i već pomalo ide ta prodaja za djevojčicu Miju iz Bihaća, koliko se mogu sjetiti. I ima dosta tih ljudi koji su dali nešto sebe, nešto svoje, dio sebe, nečega što je u njihovom životu bilo itekako značajno, važno, bitno, da su dali humanitarne svrhe. To stalno čitamo, veliki sportaši, velike zvijezde, često daju na aukcije svoje automobile, haljine, ne znam, nešto što je bilo na filmskom platnu. Tako da je ovo samo jedan, da kažemo, evo, segment koji je poprimio jednu jako lijepu priču na našim prostorima, potaknulo mnoge ljude, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego izvan Bosne i Hercegovine. Dakle, doslovno iz Washingtona, iz Njemačke, iz Austrije, iz Hrvatske, iz Hercegovine, iz mnogih drugih zemalja ljudi su zvali i uplaćivali i još uvijek uplaćuju novac za Josipa Ledića i Nirmelu Kurtović. Dobro, dakle, tko vas ne poznaje, ne bi vas, tko vas dobro ne poznaje, uopće ne bi čak ni on postavio upit je li vam bilo žao tih vaših odličija koje ste osvojili. Ne, apsolutno ne. Dakle, da je meni bilo žao ili ne znam, da sam osjećao nekakvu tjeskobu zbog toga što sam, što ću biti u vrlo kratko vremenu bez toga, ja to ne bih nikada dao na aukciju, odnosno na prodaju. Dapače, sad mi više smetaju, moram i to kazati, jer ja sam doktoru Čebiću u jednom razgovoru rekao
da mi je sad teško što je ponovo to u mojim rukama i da ja to više ne osjećam svojim. On je rekao da dar koji su oni meni dali se više ne prodaje i više se ne daje. Međutim, ja ću sigurno svoje PHR medalje negdje ostaviti. Za sada imam plan, kako sam čuo, otvara se muzej u Kupresu, u mom rodnom gradu. Vjerojatno će to dati njima da ostane u muzeju, s tim da će ispod tih pehara i tih medalja i tih plaketa pisati imena ljudi koji su ih otkupili. Tako je. I zapravo oni kad su ih otkupili, kako datira vaše prijateljstvo s doktorom Čebićem iz Zavidovića? Pa ja sam njegov, da kažemo, ili pacijent ili klijent, ali njegov prijatelj. Čak donekle jednom smo razgovor rekli, pa mi smo kao braća. Tako da se mi znamo iz tih nekih naših privatnih susreta u klinici. I evo, jedno prijateljstvo je ostalo. On često meni kaže, ja pratim sva tvoja zbivanja, medijska, znači intervjue i tako dalje. Tako da je on više mene prati, ja njega samo kad mi treba, po potrebi. A ostali ljudi kao ovaj Čurić, kao načelnik općine Žepče, zapravo jedno 20-ak ljudi s kojima ste vi izgradili neke prijateljske odnose negdje tijekom godina. Negdje oko 35. Oko 35 ljudi je bilo involvirano u ovaj projekat. A to su ljudi s kojima se ja dugo godina znam. U Žepču sam bio godinu dana kapelan, u Zavdećima sam također bio đakon u 93. godine na praksi. Obišao sam, da kažem, evo, u pastoralnoj službi dobar dio Bosne i Hercegovine. Dakle, bio sam u Hercegovini, Konji su 8 godina, godinu dana u Travniku, 9 godina u Zenici, 4 godine u Sarajevu i evo sad u Novom Travniku. I 9 godina, jesmo rekli, u Zenici, da, kao ravnatelj katoličkog školskog centra. Tako dobro. Da me ljudi poznaju, da kažem, evo, kroz svu tu neku moju, moju šetnju pastoralnu kroz Bosnu i Hercegovinu, a kako sam bio aktivan u sportu i u nekim drugim aktivnostima, ljudi su kroz medije upoznali, pročitali, čuli, vidjeli, tako da se ne mogu više sakriti. Dobro, od tih 10.000 maraka, koliko su ti vaši poznanici sakupili, vi ste to već uplatili, je li? Već je sve uplaćeno, dakle negdje oko 11.000 maraka 11.000. Do sada i već još čekam neke uplate. Baš sam danas bio u banci, interesirao se, dakle još nekih možda 500 maraka ima koje treba uplatiti, ali evo, uskoro će to ako Bog da i vjerujem da će biti još. Samo o ovoj temi mogli bi razgovarati sljedeći 45 minuta, koliko nam je još ostalo do kraja emisije, međutim, ajdemo to ovako zaključiti. Od srca ste, tražeći način da pomognete ljudima, smislili da prodate sve te vaše pokale, pehare, čak i neki zlatnik koji ste dobili od pape Ivana Pavla II. Jel? Nije zlatnik, nego je medaljon, papin medaljon. Uh-huh. I on je već otišao, među prvima i on otišao. Dakle, jedan mladi... Jesu li njega vam vratili? Ne, to je već prije toga bilo. Aha, dakle, jedan pehar i dvije medalje su otišle prije ove akcije i taj medaljon pape Ivana Pavla II. Sveca, evo danas. Najveće su došli mladi, nije bračni par, ali evo, mladić i djevojka koji su odmah to otkupili, tako da je, i ne žalim, i drago mi je da je to u njihovim rukama i rekao sam, dakle, da će mi biti drago ako danas sutra budu muž i žena i da to bude negdje na jednom mjestu, da ipak imaju jedan medaljon svetoga Ivana Pavla II. Tako je. I zapravo vašu ideju, dakle, zaključujemo ovo, podržali su mnogi, prije svega vaši prijatelji i poznanici. Očekujete li i dalje da će ljudi uplaćivati na račun dvoje ljudi? Dakle, radi se o Josipu Lediću, vašem rođaku, da, s Kupresa, i o Nirmeli Kurtović iz Busovače ili Zenice, ne znam točno gdje da. Ona živi zapravo. Pa, mediji često kažu Zenica, Busovača. Dakle, imene to vjerojatno nije, da, ja još uvijek, da iskren budem, nisam se niti pitao gdje živi, niti to uopće bitno. Sa njenom sestrom i bratom se povremeno čujem, tako raspitam se o zdravlju, sa rođakom sam se čuo prije dva dana. Tu dolazimo do sljedećeg mog upita. Prošla je ova medijska pompa, zaslužena, koju ste zaslužili. Mediji i iz Bosne i Hercegovine i iz regiona su rijetko kad bili tako složni da zaslužujete zbog vašeg čina svu tu pozornost. E sada ostajemo to dvoje ljudi, jedni su od brojni kojima treba pomoć u liječenju. Sada ostajemo na tomu što i sa njima, ali i sa svima drugima
kojima treba ogroman novac da bi pokušali spasiti život. Ja sam fasciniran našim ljudima u Bosni i Hercegovini. Dakle, evo, ako mogu kazati, zajedno sa svojim učenicima u Katoličkom školskom centru Sveti Pavao u Zenici, Konjicu i tako dalje, imali smo preko 30 humanitarnih akcija za bolesne, za one koji su potrebi. Njih je još mnogo više. Bojim se da je sve to opet nekako došlo u ruke običnog čovjeka, da mi rješavamo sudbinu onih koji ne mogu platiti sebi potrebno liječenje, odnosno vratiti svoje zdravlje. Da još uvijek državne institucije nisu napravile jedan model po kojem bi se barem dio tih sredstava moglo uplatiti toj djeci ili tim osobama koji su bolesni. Tako da sam fasciniran ljudima koji se odazovu na takve pozive, na takve pojave gdje ljudi traže pomoć od svojih sugrađana. Naravno, razumjeli ste. Dakle, što ćemo sa onim brojnim ljudima koji nemaju donantu Ledića, koji će pogurati neku akciju? Pa mislim da ima jako puno donanti. Ako mogu reći i sebe staviti kao primjer, iako ne bih to, malo mi to smeta, ali ima sigurno mnogo ljudi koji će rado pokrenuti i animirati druge. Ja sam već rekao, dakle, da su mnogi se odazvali. Bitno je da ljudi prepoznaju da je iza toga stoji istina, dakle, da nije to neka prevara, nažalost, koje jako puno ima i toga. Ima i toga, i ljudi se, naravno, s pravom pitaju je li to istina ili nije, da li je taj bolestan ili nije. Ljudi danas putem medija i današnje tehnologije informatičke koriste različite fotografije kao nekih bolesnika i tako dalje, gdje ljudima uzimaju novac i u ime tih nekakvih bolesnih, imaginarnih, stječu sebi bogatstvo. Ali budući da se radi, evo, o nekom ko je stavio sebe i dio sebe, ljudi su upravo zbog toga i pokrenuli se, vjerujem, i na taj način vidjeli da je istina da se nalaze ljudi u potrebi, da treba pomoći. Tako da ima ljudi koji sigurno hoće i koji bi dali puno toga od sebe da se drugima pomogne. Samo, evo, kažem, bitno je da postoji neka institucija, ne osoba, nego institucija koja će promovirati istinu o tim bolestima. Da, i da ja znam da je to sigurno, da će taj novac otići u prave ruke. Da, ali nadam se da ste i vi mene pravilno shvatili, ne dovodeći ni u tisućitem dijelu sekunde u pitanje. Da, ja želim samo skrenuti temu da sa sebe. Dobre, da su dobre akcije koje ljudi... Da, apsolutno. Koje akcije su sigurno dobre. Zato kažem da sam fasciniran našim ljudima koji se odazovu. Ali što ćemo donanto sa ljudima, sa ovim sustavom zdravstvenim, sa državnim, ekonomskim, političkim, gospodarskim, koji ne osigurava novac za liječenje teško oboljelih ljudi? Pa to je pitanje upravo to je pitanje koje su novinari, po mom mišljenju, moje kolege, trebale postaviti u prvi plan zajedno sa vama i ljudima sličnim vama koji organiziraju akcije i ne biraju način da pomognu ljudima. To su pitanja koja se rješavaju na državnom nivou. Dakle, ja nisam osoba koja može to rješavati. Ja samo mogu kazati da je to potrebno. Dakle, i to je prijeko potrebno riješiti to pitanje. Pitanje subvenciranja od strane države za ljude koji se nalaze u tim problemima, zdravstvenim problemima. Dakle, bilo djece, bilo odrasli, nije bitno uopće. A ministarstvo ili ministar zdravstva ili ministarstvo zdravstva je to koje vjerujem... Ili ovi fondovi ili koji postoje. Fondovi, da. Dakle, to je već, to rješava državni vrh i državni aparati. Budući da je to još uvijek nije riješeno i ne znam da li je to zakonski... Ali imaju alibi, siromaštvo, nema za ovo, nema za ono, dobro. Da. Dobro, upravo i zbog toga su nam važni ljudi kao vi, što ste sami rekli, ljudi koji toliko toga rade za dobrobit drugima, a svjetlo reflektora ih nikada, niti on to žele, zapravo ne obasja. Da. Svaka im čast. Reći ću vam da je popriličan broj ljudi koji su platili, rekli, molim vas, nemojte spominjati moje ime. Tako je. Da, dakle, to je i ona poniznost i ona dobrota, jedno i drugo. Dakle, i mene to, kažem, fascinira. Zato mi pomalo i smeta da se glorificira moje ime, a iza mene stoji još stotine drugih ljudi koji su također doprinijeli da ova priča bude pozitivna. Da, i ova priča, evo, ja ću se složiti sama sa sobom, je li, da je apsolutno zaslužila ovakav tretman upravo iz toga razloga da se potaknu ljudi da, barem u ova dva konkretna slučaja, pomognu što više. Da. Jesmo li rekli da ste vi u kontaktu i sa Josipom Ledićem i sa bratom ili sestrom Nirmele Kurtović? Da. I da akcija za sada
akcija ima svrhe, je otvorena. Da, ima svrhe, akcija je otvorena, treba još mnogo novaca. Josip je, evo, naravno, na dijalizama. On prikuplja sve moguće dokumente i da ode do Zagreba, gdje će pokušati, dakle, da se izvrši transplantacija. Nirmela je trenutno u Turskoj. Ima li donora svog nekog ili će to biti... To će se rješavati, dakle, na tom državnom nivou, kako već to ide, ja ne znam, ali svakako on će biti gore na listi za transplantaciju. Nirmela je trenutno u Turskoj, njen oporavak polako ide, ali sigurno. Ona je svjesna, dakle, evo, nedavno je mama bila, kako sam mogao pročitati, i svjesna je da je mama bila i imala je težak moždani udar, ali, evo, potrebno je još mnogo, mnogo sredstava da se to liječenje privede kraju. Tako da pozivam sve ljude ponovo da se jave bilo meni, bilo na Nirmeli ili na neki drugi način, da im se pomogne i ne samo njima, nego svakom. Svakom ko treba pomoći, pogotovo kad je u pitanju bolest. Kad je u pitanju siromaštva, to je već nešto drugo. Danas se to može puno lakše rješavati i postoji institucija i Caritasi i mnoge druge humanitarne organizacije koje se brinu o onim siromašnima. Međutim, kad su bolesti u pitanju, to je već puno teža situacija i zato pozivam sve građane, prvo neka provjere, a onda neka sudjeluju, ako ništa, barem onaj humanitarni broj. Tako, evo ja sam upravo sam to htjela reći, da je to, čini mi se, i najjednostavniji način. Da. I većina ljudi s kojima ja kontaktiram bliže i dalje okrenu taj broj i daju svoje 2 ili 3 marke. Da. I onda mi se nekako čini, kad bismo svi to radili jedan mjesec, pa jedan mjesec za jednu osobu, pa drugi mjesec za drugu, ne znam, trebalo bi ipak nekako još malo, dakle, dobrota ljudske duše Hercegovca i Bosanca nije upitna, je li tako? Pa nego je samo sustav, kako prikupiti toliki novac? Jasno. Pa uzmimo samo, recimo, da nas u Bosni i Hercegovini 2 miliona ima mobilni aparat. Vi ste razmišljali, pretpostavljam. Apsolutno. I da su te 2 marke, to je već, znači, 4 miliona za jednu osobu. A nikad nije bilo potrebno toliko. Da, to je negdje 100 tisuća, 500 tisuća, 200, 300. Dakle, taj humanitarni broj je najjeftiniji i najefikasniji, ako bismo se svi uključili i rješavali bismo na taj način sva moguća pitanja bolesnih. Ja redovito kad vidim da je nekad potrebno nazvati taj broj, ja ga ne zovem ne jedan put, nego nekoliko puta. Pa sigurno. Prema tome, te 2, 3 marke ili ne znam koliko je, ja ih danas mogu, ne znam, odreći se, neću popiti kavu ili neću nešto drugo kupiti. Prije svega, nije to veliki novac, a puno će doprinijeti dobra onoma. Evo, nismo se stvarno pripremali za ovu emisiju, da smo sada nešto se dogovarali što ćemo i kako ćemo, evo, to je isto moje mišljenje. Da. I kad bi samo netko imao to izorganizirati, pa neka 1 milijun, neka 500 tisuća ljudi u Bosni i Hercegovini odvoji mjesečno 2 marke, to je milijun. I za mjesec dana možemo 3 najteža slučaja pomoći. Riješiti, tako dalje. Gotovo riješiti. Dobro, nadamo se da ima još ljudi koji ovako razmišljaju, pa će možda ima, nešto ima. U skoro vrijeme ja i pokrenuti. Ja uopće to ne sumnjam. Prema tome, mislim, moćniji od nas koji nešto odlučuju, jel, pa će pokušati nešto. Nadamo se. Dobro, Donato, i još ovo je meni malo nejasno, pripremajući se naravno za ovaj razgovor, po internetu malo surfajući, stalno se tamo naglašava, bili ste državni prvak u dizanju utega, osvojili ste ovo, osvojili ste ono, a ja nikako nigdje nisam naišla, pa dobro, to jest internet površno neko znanje, jel? Koje godine ste vi se i kada ste se počeli baviti tim sportom i kako jeste li kao student ili kao još ranije? Ajte nam to ja malo, sam, tu nigdje ne možete naći. Da, ja sam 93. godine u ratnom Sarajevu zaređen za svećenika. Dobro. Dakle, apsolutno nikad u životu nisam se bavio sportom, jer sam gledao sport. A od sporta što sam gledao, to je boks. Ponekad skijanje. Dakle, to je, sada ako možete mene svrstati među dizače utega, onda me svrstajte negdje. Međutim, dolaskom u Konjic upoznao sam ljude koji se tamo... U Konjic dolazite na župu? Na župu, da. Župa Solokova Kula i župa Obri. I bio sam ravnatelj katoličke škole. Koja je tad postojala? Koja je tad postojala 8 godina i nije, nažalost, više nema. Koje godine odlazite u Konjic? 97. godine sam, iz Žepča sam otišao u Konjic. Dakle, tamo sam upoznao ljude koji su se tim sportom bavili, a budući zbog mojih problema sa vratnom kralježnicom i tom jednom skoliozom, upravo te neke vježbe su meni bile kao terapija. Tako da sam ja počeo više terapeutski zbog tih problema sa kralježnicom ulaziti polako u taj svijet sporta, ali trener, naravno, kad ugleda nekoga ili otkrije nekoga kome to leži,
gdje ja nikad u životu nisam niti mislio, niti mi bilo u primisli, ni u snu da bih ja mogao dizati utege. Pogotovo toliko tereta, to je, za mene je to bilo nepojmljivo. Međutim, evo, zato postoje treneri, menadžeri, ljudi koji to... A već ste imali 30 godina, ajdemo iskreno. 30 godina. I to je ono što je, recimo, i medijima bilo jako interesantno, jer ljudi sa 30 godina već gotovo da se opraštaju od sporta, a ja tek počinjem. I to vrlo uspješno, evo da kažem, dakle, vrlo uspješno. Tako da je... Dakle, Konji i Cigman, je li klub? To je bio Konjic, klub dizača tegova. Konjic i Cigman je bio prije rata. Da, pa je nakon... Ali uglavnom imali su tu... Da. Tradiciju dizanja u tebe, jedna od najvećih tradicija u bivšoj Jugoslaviji. Dakle. Tako, u bivšoj, međutim, u Bosni i Hercegovini klub dizača tegova, željezničari, konjici, mnogi drugi su prije rata su bili jaki klubovi i dan danas su to vodeći klubovi u tome. Da. Tako da je, da sam ja slučajno upao među te dizače utega i taj sport, ali evo, pomogao mi je i tjelesno, i psihički, i fizički. Je li se naš Marinko Ilijašević iz Kiseljaka bavio tada? Da, Marinko je, da. Jeste njega upoznali? I njega sam upoznao, i Vlatka Buzuka, i sve dizače koji su nekada u Jugoslaviji značili, čija su imena bila tad poznata. Međutim, i danas su, ali to su ljudi koji se više tim ne bave, tako da se o njima manje i govori. Jeli. Da, da, da. Ali u našim krugovima već to su ljudi gdje se treba zbilja nakloniti, jeli, svakako. I onda vi počinjete time da se bavite. I kako niste podigli nikad nešto teže od 10 kg i sad od jednom 90, jel koliko ono? Pa ja sam u izbačaju 145, 110 trzaj i 230 mrtvo vučenje. To su neki moji rezultati koje sam postigao za to neko kratko vrijeme i sa tako nekim poznim godinama, sportskim poznim godinama. Da. I dakle, ušao sam evo čisto iz neke potrebe zdravstvene, ali evo došao je rezultat na vidjelo. Ali opet, zahvaljujući naravno trenerima, zahvaljujući ljudima koji su bili oko mene i to jednoj ekipi koja je širila tu jednu pozitivnu energiju. Dakle, gdje sam se ja osjećao ugodno i gdje je bilo lijepo s njima raditi, družiti se i pomagati. Bilo je tu dosta osoba koje su dolazile zbog viška kilograma, zbog problema sa skoliozom, jer kad su čuli da mene više to ne boli ili da nemam više tih problema, što se sad pomalo i vraća jer više ne treniram, tako da imam evo pomalo nekakvi opet i neki problemčića, ali sve se to da regulirati. Dobro, i onda tako sada dolazi... Da, dolazili su mladi koji su recimo već počeli pomalo zalaziti u neke poroke gdje smo mi preventivno i da kažemo evo i djelovali i terapeutski na te osobe. Tako da smo, da je mene recimo privukla ta jedna sportska i ova humana dimenzija u tom klubu, gdje kažem da smo zajednički stvarali rezultate i na sportskom polju, ali evo i na ovom ljudskom, gdje smo pomagali i bolestima, a evo ljudima koji su već pomalo bili u nekim vodama koji nisu baš bili za pohvaliti. Dobro, i onda vi, dakle, ova odličja koja ste htjeli prodati pa su vam i vratili, pa rekli ti ih opet, vi ste rekli ja ću ih opet pokušati prodati, oni su rekli mi ćemo ih opet kupiti i opet ćemo ih vratiti. Dakle, ta neka odličja i pokali su zarađeni u seniorskoj konkurenciji, a poslije i u veteranskoj. Da. I kažu da vam je jedan fin uspjeh bio, kakvo je to u Ukrajini bilo natjecanje? Veterana? Ukrajina je bilo svjetsko veteransko natjecanje i Ukrajini Dobro. Bilo. Kad kažem veteransko, onda mislimo to su neki starci. Ma ne, međutim, ne, mi znamo ja došao, u sportu što znači veteran. Da, međutim, za širu dakle, publiku. Ja sam također mislio, kad sam postao veteran sa 35 godina, onda sam mislio gotovo, znači ja sam već ostario. Međutim, kad sam vidio kakvi su rezultati veterana, da su bolji nego seniorski, pojedini seniorski, onda sam se malo i prepao. U Ukrajini sam imao prekrasno jedno druženje, sam sam otišao, znači bez trenera, bez bilo koga, gdje su me prihvatili Portugalci i oni su mi pomogli izići na pod i zagrijavati me i tako. Tako da sam zadnji pokušaj koji je bio u izbačaju morao dizati za Portugal. Jer je trener rekao, 5 ste pokušaj imali za Bosnu i Hercegovinu, 6 mi nosimo u Portugal. Tako da sam morao podići taj 6 pokušaj, jer kako mogu nulu dati kao dar. Tako da mi je to bilo jedno prekrasno iskustvo na toj jednoj svjetskoj razini gdje sam vidio zbilja svu tu moguću elitu koju sam gledao po televizijama, na svjetskim prvenstvima, evropskim, na olimpijadama, da sam ja sad s njima tu. Doduše nisam bio nešto posebno zapažen. Od nas 12 u mojoj kategoriji ja sam bio 8, ali za naše uvjete je to za mene bilo kao da sam prvo mjesto bio.
A druga stvar, imao sam kvalifikaciju za to prvenstvo jer vi ne možete doći. I bilo je šteta to propustiti. Da, bilo bi šteta propustiti. Međutim, evo da spomenem. Ali vas nitko nije financirao, ništa pomogao. Nitko, da, ja sam to sam sam sebe isfinancirao. Ali evo odmah da spomenem, dakle, i vaš sugrađanin, donekle sugrađanin iz Kreševa, Vlatko Buzuk je na tom jednom svjetskom prvenstvu bio prvi. Da li su to mediji toliko popratili, ne znam, ali znam da je u našim krugovima da, je to je, dakle. Je, dakle, je, prvi je, na svjetskom prvenstvu. Da, to je tamo negdje, koja je to mogla biti možda godina? Možda 7-8 godina. Prilike, 2006, 2007, 2008 prilike, zlato. Da, moguće, da, da, točno, veterana. Da, tako da je, da smo, ali evo da kažem, Vlatko Buzuk je jedan jedini koji se spominje i koji će spominjati dok je god postoji neko ko se imalo baviti tim sportom, barem na našim prostorima. Tako da nije bilo ni čudo da je donio zlato. Bilo bi čudno da nije. Da nije. Dobro. Donato, veća medijska pozornost kad ste vi osobno u pitanju, premda vi stalno govorite nemojte mene osobno u prvi plan isticati, ali eto tako se nekada karte poslože životne. Jel? Bila je kad ste bili župnik u Solakovoj kuli i Obrima Konjic, jel? Kada se dogodila velika tragedija obitelji Anđelić. Ajte nas podsjetite malo na to. Pa ja se nerado toga sjetim i nerado se podsjećam na to, da kažem. Ali je već kad ste postali to pitanje, dakle, 2002. godina, dakle, mir koji je vladao tada bio je, ako ništa, barem osiguran u smislu da nismo razmišljali ni o kakvim ratovima ili osvetama ili nekakvim ubojstvima. Ali eto, nažalost, dogodilo se da je Muamer Topalović na Badnju veče 2002. godine iz samo njemu poznatih razloga i oni koji su mu dali naredbu počinio težak jedan zločin, ubijuši troje osoba obitelji Anđelić i teško ranivši Marinka Anđelića, koji evo i danas još uvijek nosi traume. I te je li on živi još uvijek? Da, oni žive, da. Oni mama žive u svojoj kući, dakle nisu se... U Kostajnici, da podsjetimo, da. Evo, dakle, to je ono što je, da kažemo... I tada ste u žižu medijske pozornosti došli vašom izjavom da to nije muslimanski zločin, nego djelo jednog pripadnika muslimanske nacije, ja sam, narodnosti. Budući da su mediji počeli krivo interpretirati, informirati, ja sam morao nastupiti dakle, onako kako je po istini. Kako vam je savjest, kako rekli ste mi nalagali. Kako je savjest moja nalagala. Dakle, taj zločin je počinio Muamer Topalović iz njemu poznatih razloga. Međutim, naredbodavci i oni koji su naredili da je taj zločin učini, oni su ostali nepoznati. I ono što je žalosno, kažnjen je samo izvršitelj. Ali oni koji su naredili da se to učini, ostali su nepoznati. Isto kao i ubojice i nalogodavci fojničkih fratara. Fojničkih fratara, dakle, kao i oni koji policajaca u Travniku i mnogi drugih. Osam hrvatskih povratnika da, i policajaca. Da. 1790, tako da, ja sam, 7. Da, ja sam nastupio čisto ljudski, kršćanski i svećenički. Stao sam obranu svoga naroda i ono što je... Dakle, moja savjest i moje poslanje od mene tražilo, to je dakle, nikad ne napustiti svoj narod, čuvati svoju glavu, jer Muamer je imao nakanu ubiti nas, streljati sve u crkvi, ne ubiti Anđelića. Anđelići su kolateralna šteta. Njegov put kojim je on išao... Ko je vodio tu polnočku? Ja sam bio na toj polnočki. Dakle, to je bilo u mojoj župi, to sam ja tada bio. To mi je promaklo. Vi ste vodili tu polnočku na koju se obitelj Anđelić spremala. Da, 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 da. Upravo to. Tako da, poslije svega toga, ljudi su došli s pitanjima da li ćemo se ponovno seliti, da li ćemo vraćati se negdje u Hercegovinu, Hrvatsku. Ja sam rekao, vi možete gdje hoćete, ja ovdje ostajem. Do zadnjeg čovjeka u mojim župama ja ću ostati ovdje i poslije toga, ako i zadnje otiđe, ja ću pitati svog ordinarija što da činim. Da li ću zatvoriti crkve i da ja selim ili ću ostati dalje čuvati ono što je naše. Vidite, molim vas, vi ste po nekim našim normalnim ljudskim rezonima i logici reagirali najnormalnije. Međutim, bilo je te dvije druge i tragična je situacija i tako dalje. Bilo je i nekih pripadnika iz reda hrvatskog naroda koji vam nisu odobrili takvo vaše takav reagiranje. Takav moj stav. Takav vaš stav. Nažalost, bilo je. Bilo je takvih slučajeva gdje su uglavnom iz političkih vrhova tražili od mene, doslovno zahtijevali,
da ja izjavim da nema suživota sa muslimanima, da se s njima ne može živjeti, da je to kraj svega toga, jer moramo malo gledati i tu drugu stranu priče. U Hercegovini se događalo prije samog ovog ubojstva mnogo drugih nekih nemilih događaja od strane muslimanskog, odnosno bošnjačkog naroda, gdje su zapalili jaslice na rondovu, pojedinci su dakle lijepili plakate da se ne čestita Božić kršćanima. Dakle, bilo je tih nekih trzavica prije toga. Tako da je ovo bilo nekakva kap na tu čitavu čašu mržnje, netrpeljivosti. Međutim, ja sam rekao da ja sa takvim izjavama ne želim izlaziti, niti želim da bilo koji političar u naše ime govori, osim onih koji žive s nama u Konjicu, a ne oni koji nisu u Konjicu. Tako da sam se tu zamjerio toj nekakvoj struji, političkoj struji, gdje nisam htio biti u službi neke politike koja će stojati iza nekih floskula da mi ne možemo živjeti sa muslimanima, ili odnosno pored muslimana, ili pored Srba, ili pored nekih drugih. Možemo živjeti, pojedinaca ima na svim mogućim stranama. Nažalost, da su bošnjački ti pojedinci eskalirali sa svojim nekim zločinima koji su bili te godine zbilja nezamislivi, jer rat je davno stao. Ali evo, uspjeli smo nadvladati. Ali ono što je imanentno, što doživljavamo i mi novinari i vi svećenici posebno, običan čovjek, pa kako se ne može živjeti sa običnim ljudima koji... Sa običnim normalnim ljudima se uvijek može živjeti. Koji nemaju nikakvog interesa od toga da kažu s Hrvatom se ne može živjeti, sa Srbinom se ne može živjeti. Da, sa običnim normalnim čovjekom se može živjeti i živjelo se i u ratu. A kamoli posle rata. Međutim, uvijek imate pojedinaca koji će taj mir pokušati destabilizirati, uništiti, pokušati nametnuti nekakva svoja pravila. Međutim, opet iza tih pojedinaca stoje mnoge druge organizacije. Nisu to pojedinci sami. To, ako jesu sami, onda su dakle to psihički bolesne osobe. Međutim, postoje ljudi ili da kažem organizacije, institucije koje stoje iza takvih određenih pokušaja da se destabilizira mir u regiji ili u državi ili ne znam bilo gdje drugo. Tako da taj državni aparat mora djelovati malo šire. Dakle, ne samo se bazirati na pojedinca kao izvršitelja, nego na sve one koji pokušavaju na drugi način, odnosno na drugi način utječu ili potaknu ili potiču, i još ili potiču, bilo koji, takve, da. Takve da se to čini. Ali to je ipak jedna manjina. Mi govori sada hoćemo progovoriti o velikoj većini ljudi i sva tri naroda koji bi željeli živjeti jedni s drugima, a ne jedni pored drugih. I zapravo već od rata je toliko godina, još uvijek živimo u dobroj mjeri jedni samo pored drugih. Da, nažalost. Ali evo, ovi neki primjeri i humanitarni i bilo koji drugi trebaju nam biti misao vodilja ili da kažemo ciljevi. Ne obazirati se na sve te neke negativnosti i mediji trebaju imati manje prostora za takve negativne slučajeve. Istina da takvi negativni neki slučajevi postaju ekskluziva i oni su čak i udarna tema današnjih informativno-političkih emisija koje mi gledamo. I naravno da ono što se prvo prikaže da nam to najupečatljivije ostane. Kad bi to bilo negdje tamo, pred kraj, ili gotovo da nigdje ne bi bilo, kad bismo govorili o lijepim nekim stvarima, vjerujem da bismo drugačije malo doživljavali svu tu neku tragediju koja još uvijek, nažalost, postoji negdje pomalo. Ali zato jesmo tu da liječimo to društvo, da liječimo te pojedince i da dobrim primjerom, primjerom pravih vjernika ili pravih ljudi ili pravih osoba dokazujemo i pokažemo da možemo jedni s drugima, jedni za drugi, jedni pored drugih. Tako da za mene to apsolutno ni u ratu nije bio problema, kamoli sada. Da. Pogotovo sada, je li? Vi ste jednom rekli da to od vas traži vaš svećenički poziv. Međutim, ima toliko svećenika, sveštenika i imama koji tako ne djeluju, je li? Svatko ima svoju savjest i svijest. Ja mislim da je to prije svega ono što osjeća u srcu. Kako su te roditelji donijeli na svijet i odgojili? Upravo sam to htio kazati. Dakle, puno toga mi nosimo iz obitelji. A drugo, isto tako, puno toga nosimo iz svojih odgojno-obrazovnih institucija, sjemeništa, bogoslovija, teologija. Ja sam zahvalan i roditeljima i svojim profesorima, svim odgojiteljima i u sjemeništu, u Dubrovniku i u Sarajevu na bogosloviji za ovakav stav. I znam da definitivno mnogo svećenika ima koji razmišljaju isto, možda čak i bolje.
Prema tome, jako je bitno tko te odgaja i način na koji te odgaja. A mi kao djeca ćemo upijati sve ono što nam drugi kažu. Mi znamo da su djeca, jer sam bio 18 godina u školstvu i znam djetetu, što kažeš, on će rado to zapamtiti, usvojiti i primijeniti. Mali je broj koji neće. Mali, to je jedan mali broj. Međutim, većina njih upravo onako kako vi kažete i kako vi prema njima djelujete, oni se tako i ponašaju. Tako da ja mogu zahvaliti, kažem, mojim odgojiteljima i osobama koji su mene usmjeravali. Što se tiče drugih, svatko zna koga je imao kao mentora u duhovnom i u svakom drugom planu. Dobro. Obitelj. Evo, sad ste neizravno pa i izravno rekli koliko je obitelj prije svega važna u odgoju djeteta. Kako tu problematiku koja je tako široka, pa onda često i prolazi mnogo što ne bi trebalo, kako se danas postaviti kad je obitelj u pitanju, kad je odgoj djece u pitanju? Ima li kakve veze vaša doktorska disertacija? Vi ste 2015. 16. koje ste i doktorirali, stekli zvanje doktora znanosti? 2015. Da. 2015. I upravo tamo tema je bila ili vaše te doktorske disertacije ili radnje nešto menadžment u obitelji. Ajte mi malo recite koju riječ o tomu. Pa ja sam doktorirao na Filozofskom fakultetu Zeničkog univerziteta iz oblasti obrazovni menadžment. Obrazovni menadžment. Da. Međutim, upravo smo htjeli kroz tu temu i kroz te hipoteze koje su postavljene dokazati da onaj menadžment koji koristimo za funkcioniranje određenih institucija, profitabilnih, neprofitabilnih, da se upravo dio ili parcijalno se može koristiti i za funkcioniranje obitelji. I dokazali smo, naravno. Teza je prošla. Tako da je upravo evo moja doktorska disertacija bila na tu temu menadžmenta, odgoja, znači odnosno organizacije poslova, rada u obitelji. Kako, na koji način može obitelj koristiti određene segmente menadžmenta da bi bolje funkcionirala. Tako pojednostavljeno. Međutim, međutim, obitelj je danas u istinu u jednoj velikoj krizi, jednoj moralnoj krizi. Iz razloga jer vidimo i svi smo svjesni i o učestalosti brojnih rastava. Da, evo, iz tog nekog istraživačkog dijela, dakle u 2012. godini 12.500 obitelji u Federaciji Bosne i Hercegovine skopljeno. Iste godine ih je 10% rastavljeno. Tako da je obitelj došla u jednu zbilja moralnu krizu i postala je mjesto, postala je disfunkcionalna. Razlozi su mnogi, dakle, koji utječu, počev od nekomunikacije do nepovjerenja, pa čak i neozbiljnosti ulaska u bračne vode. Dakle, tako da je obitelj kao glavni i najvažnija stanica društva i crkve postala najklimavija, nažalost. I tu se moramo dobro zapitati svi mi. Dakle, što pogotovo, svatko od nas može učiniti, mislim, od što institucija. Dalje, znači, što dalje i na koji način preventivno djelovati. Mi, evo da kažem, da smo zajedno sa našom nadbiskupijom počeli sa ponovnim uvođenjem tečajeva za mlade bračne parove. I evo 22. travnja će biti u našoj dekaniji, u travničkom dekanatu, tečaj za mlade bračne parove. Dakle, gdje će oni moći čuti nešto više od onoga što i mi u župnim uredima predajemo, odnosno razgovaramo, učimo, posvješćujemo, tumačimo i tako dalje. A to bi uistinu bilo korisno. Evo, tu ne treba biti ništa pametan pa da shvatiš koliko bi to bilo korisno. Da, dakle, crkva se trudi i treba još više napora uložiti upravo u preodgajanju ljudi ili odgoju ljudi za jedan zajednički život koji se zove brak. Svaka čast crkvi na to i to zaslužuje veliku zahvalnost nas, obični ljudi, za to. Ali što je sa, imamo ljudi koji ne idu u crkvu, koji su ateisti, ne idu u džamiju ili bilo gdje drugdje, što država za njih treba praviti? Pa to bi pitanje njima trebalo postaviti, onima koji odlučuju o tim nekim državnim. A ne samo je i u medijima i svugdje je samo povika kad se dogodi neka tragedija. Evo, vi ste vezani za Zenicu, bili ste 9 godina ravnatelj katoličkog školskog centra, stekli ste tamo divni poznanstava sa ljudima svih nacionalnosti.
I onda ste vjerojatno čuli da su jučer pronađena ona trojica mladića da. Od 18-19 godina koji su poginuli. E sada, čitajući komentare, ljudi uglavnom izražavaju sućut i tako dalje i tako dalje. Meni je teško i pričati o tome. Bojim se da, da, to je tragedija. Da ne budem previše patetična, ali što hoću pitati, pa tamo vidim i neke komentare, treba li djeci do 20 godina uopće dati da voze tako auto? Treba li ih pustiti da idu u diskoteke te nesretne i da budu do 4? Koliko popiju? To su tako pitanja. Zapravo hoću reći, u ovo vrijeme je tako teško odgajati djecu i nekada iz najboljih namjera činite im, roditelji im čine, vlastiti. Pa ne bih rekao da je teško. Međutim, bojim se da pojedini roditelji, iako ne možemo samo kriviti roditelje, roditelji nekada djeluju u najboljoj mogućoj nakani. Međutim, djeca ne razmišljaju o posljedicama svoga ponašanja. Nažalost, ja sam idući ovamo, sreo sam dakle, vučno vozilo koje je taj Audi nesretni vozi, jednostavno izvlačio ga. Da. Tako da je bilo stravično to vidjeti. Dakle, roditelji s najboljom mogućom nakanom da svoje djeci evo, da kažu da je nekakvu zabavu i tako. A djeca to ne shvaćaju da mogu izazvati tragediju, da mogu uništiti ne samo svoj život, nego život cijeli svoj obitelj i prijatelja. Tako je, da. Tako je. Ono što bi trebalo dakle, uvesti zakonom, dakle, da od 23 sata se ne može više biti, dakle, ne samo 20-godišnjaci, nego bilo od koji drugi. Na takvim mjestima dakle, gdje se toči alkohol ili ne znam šta već ne, te diskoteke i tako dalje. Dakle, zakonom se može mnogo toga regulirati. Rekao sam da je obitelj danas postala disfunkcionalna. Dakle, nema komunikacije, nema razgovora. Često djeca čine i mimo volje svojih roditelja neke određene čine koji kasnije izađu u neke tragedije kao što je recimo. Ali upravo to vas hoću još samo malo pitati. Dakle, kad bi vas kao svećenika, kao župnika došao roditelj pitao što da radim, pa i vi bi mu kupio auto, bili ga pustio da bude do 4 u diskoteci? Kako biste, što biste vi mogli reći na to? Kad je vrijeme takvo, kad svi tako rade, kad svi tako izlaze? Dakle, ako bismo gledali što svi rade, onda nikad ne bismo nimi drugi radili ono što radimo ako je pozitivno i ono pozitivno. Dakle, ne trebamo raditi što drugi rade. Trebamo raditi ono što nama savjest nalaže i što mi kao roditelji sa svojom brigom prema svom vlastitom djetetu trebamo učiniti. Dakle, jer brinuti o djetetu ne znači dati mu sve. A isto tako ne oduzeti mu sve. Je li to osnovni problem danas? Pa naravno da jeste. Dati mu sve što zaželi. Ako mu damo sve ono što mi nekada nismo imali, što znaju često roditelji kazati, ako sam ja patio, neka moje dijete ne pati. Ali sad roditelji pate zbog toga što su djeca upravo rezultat te patnje. Tako da ne bismo smjeli davati sve što dijete hoće, nego dati sve ono što mu je potrebno za normalan život. Dakle, školovanje, hranu, stan i ono što je obveza roditelja prema vlastitoj djeci. Mislim da je pogrešna teza da dijete mora imati sve, od mobitela do automobila. Samo onoliko koliko mu treba koristiti se za život, ostalo neka zaradi. I drugačije će vrednovati i svoj automobil i svoj mobitel ili ne znam što drugo. Tako da roditelji često griješe upravo na tom polju gdje su emocije više iznad razuma. Ja, ako nisam imao, neka imam moje dijete. Međutim, to dijete ne zna to cijeniti i ne zna da zapravo može dovesti u opasnost ne samo sebe, nego mnoge druge. Nažalost, ova tri mlada ugašena života nisu jedini primjer. Imamo ih toliko koliko hoćete. Nažalost, prošle godine ružno. U Žepču isto tako tri osobe su stradale. I svaki dan slušamo kako su mladi nastradali, kako su nestali ili kako je došlo do neke tragične situacije. Dio odgovornosti snose sigurno roditelji. Dio odgovornosti snosi društvo, ali isto tako i pojedinci koji se, nažalost, evo, uzimaju za pravo, dakle, sjesti za volan ako je alkohol u pitanju ili ako je droga u pitanju. Ne govorimo uopće o ovom zadnjem slučaju, ne govorimo o zadnjem slučaju, nego općenito. Da nas netko krivo ne razumije. Da, apsolutno. Dakle, jer ne znamo ni razlog zbog čega je to bilo. Ali kažem da svatko snosi dio odgovornosti.
ne samo roditelji, i onda ćemo početi udarati po roditeljima. Svi smo mi odgovorni, i vjerski službenici, i profesori, i državni aparat, i policija, i ugostitelji koji drže te objekte, također snose dio odgovornosti. Dakle, ako znamo da osoba ispred mene je u pijanom stanju, moja dužnost obavijesti policiju i kazati da nije sposoban voziti, odnosno ili ne znam koga se ne treba informirati, o stanju unutar jednog takvog objekta. Dakle, bez ikakve želje da išta moraliziramo, neka se roditelji zapitaju, ako ništa drugo, trebam li ja baš sve svom djetetu osigurati, što time ja radim mom djetetu. Zato postoji sat. Postoji sat. Znači, do tog vremena dijete mora se javiti, odnosno. I ne mora mu sa 16 godina već odlučiti da će mu kupiti stan u Zagrebu da bi mogao studirati tamo i lakše. No dobro, to ako se može, ali znamo što je dobro, a što nije. Točno, da bi to dijete danas bilo odgovoran, ne samo obrazovan čovjek, nego odgovoran čovjek. Odgovoran prema sebi, prije svega, i pa onda i prema drugima. Donato, toliko bi mogli još razgovarati. Meni se uvijek to dogodi, ja ne znam, da mi vrijeme tako brzo proleti, još 5-6 minuta, a nismo dotakli ono što bih ja tako voljela. Ovdje pred nama je knjiga, vaša knjiga, Povijest religija. Ona je izašla prije koliko godina i njome su se koristili učenici Katoličkog školskog centra u Zenici. Da, ova knjiga je izišla, dakle, 2015. godine, negdje, odnosno 2014. godine, negdje u 11. mjesecu. Evo, do sada je imala 3 izdanja. U 8 mjeseci je evo, 3 puta bila i izdavana, ali i dopunjena. Dakle, ja evo, nemam niti jedne svoje knjige, moram kazati odmah. Ovu sam posudio i moram je vratiti. Dakle, ova knjiga je nastala slijedom mojih predavanja iz istoimenoga predmeta koje mi imamo kao obligatorni predmet u katoličkim školskim centrima u Bosni i Hercegovini. Obligatorni znači? Obligatorni znači obvezatni. Obvezatni uz vjeronauk koji, dakle, djeca idu. Koliko to škola u Bosni i Hercegovini još ima? Ne bih znao reći da li uopće imaju oni ovaj predmet. Katolički školski centri od samoga svoga postojanja, dakle od 1994. godine, su uveli ovaj predmet kao obvezatan za učenike osnovnih škola i srednjih škola. To je prekrasno. Dakle, evo, taj podatak, recimo, ne znaju, mnogi ne znaju, a tako je važan. Jako bitan. Dakle, uz vjeronavu koji nitko ne je doveo nijednog trena u pitanje, imaš i obavezan predmet povijest religija. Povijest religija, da. Ja sam evo bio profesor i u Konjicu, i u Travniku i u Zenici upravo ovoga predmeta i prikupljao sam materijale iz različitih knjiga, tako da sam prikupljajući te materijale da djeci olakšam i samome sebi kao predavaču, da djeci olakšam, dakle, način na koji će moći pripremati se za ispite. Nakon doktorata sam evo pristupio da priredim ovu knjigu, dakle, da je publiciram upravo na temelju svih onih tema koje mi prolazimo sa našom djecom, kao i one teme koje su djeca pitali, a koje mi nismo imali u našem nastavnom planu i programu. Knjiga je interesantna, da ja ne bi sad hvalio svoju knjigu, odnosno ja sam tu knjigu priredio, da ih ne bih hvalio, ali je vrlo lijepo urađena sa mnogo fotografija iz svih religija, dakle, od samoga pojma što je religija do ovih najnovijih gibanja, dakle, preko 40 tema različitih religijskih pravaca. I nažalost nema je nigdje više kupiti, ja ću morat vratiti jer se nekom poklonio, čini mi se. Nema veze, nego hoću da zaključimo mi ovaj naš susret i razgovor upravo tragom ove knjige. Koliko bi mi trebali sami učiniti da se bolje upoznamo s ljudima koji žive oko nas, koji žive s nama, a ne pored nas, da upoznamo i njihove običaje, i njihovu kulturu, i njihovu religiju. Bi li tada konačno mogli govoriti, kad bi se to dogodilo, da počinjemo živjeti civilizirano, normalno, ljudski? To je upravo jedan od ciljeva nastajanja ove knjige. Ne samo da bi je koristili učenici u našim katoličkim školskim centrima, nego da bude i dostupna svakoj obitelji, dakle, ljudima koji žele upravo poznati druge i drugačije od onih, od nas samih. A jedan od problema zbog čega još uvijek postoji jedna određena netrpeljivost među ljudima je upravo to nepoznavanje
nepoznavanje njihove tradicije, dakle, pogotovo recimo islamske tradicije, pravoslavne, židovske i tako dalje i tako dalje. Da ne govorim sad o budizmu, hinduizmu i svemu onome što, o čemu smo pisali i ono što mi gledamo na televiziji ili eventualno susrećemo negdje u našoj sredini. Dakle, to su upravo bili ciljevi da ljudi upoznaju razloge nastanka te religije, tog religijskog pravca. Osobito, recimo, sam i osvrnuo se na staroslavenske religije. Mi puno toga imamo još uvijek ovdje prisutno i staroslavenske tradicije, religijske tradicije. Sekte koje kakve, s kojima se danas susrećemo, dakle, mislimo da je to... Koje imaju podrijetlo još u... predkršćanstvu. Dakle, govorimo o sektama. Sad trenutno staroslavenske religije svakako, dakle, da se radi o religijama koje su još uvijek na neki način pomalo prisutne kroz neke naše običaje, ne znamo odakle. Dajte mi primjer, recimo hram Boga Mitre u Jajcu sam nedavno snimala. Dakle, ima li to veze, recimo, reći s tim? Vam, dakle, naše ime Pero ili Petar, dakle, od Peruna. Uh-huh. Dakle, imate mokošnice ili mokušnice pro Bogu Mokošu. U Zenici imate jedan dio grada Zenice, Mokošnice, upravo jer je gore bio vjerojatno hram Boga Mokoša. Mokoša, da. Također Mokošnice kod Dubrovnika. Tako je. Puno tih nekih određenih stvari imamo još čak i u nekim obredima, uzmite recimo kod pravoslavaca, pa u nekim i kod katolika gdje nose hranu na groblje. Čak neki ostavljaju hranu na groblje. Dakle, to je sve neka tradicija koja je vezana uz neke staroslavenske običaje. Od katolika ima toga sve manje. Ima. Da, nažalost ima. Dakle, mi to susrećemo na sprovodima gdje se nosi hrana i tako dalje. Gdje se ostavljaju određeni predmeti koji su vezani, ne znam, za pokojnika i tako. Dakle, puno toga još uvijek, ne puno, ali evo, možemo susresti neke običaje koje su vezane uz neke staroslavenske staroslavenske vjerovanja. Pa uzmimo samo recimo ovo Baba Roga ili Baba Jaga, da kako je zovu. I dan danas postoje priče gdje se djeci plaši sa Babom Rogom, vampiri, vukodlaci, blatnjaci, vještice, vile. Dakle, sve su to neke staroslavenska vjerovanja u ta niža božanstva i tako. Dakle, mi puno toga još uvijek imamo negdje u pričama, negdje čak i u običajima, u tradiciji, ne znamo odakle porijeklo. Tako da je ova knjiga evo, na neki način rasvjetljava upravo to. Koliko bi bila zanimljiva tema napraviti emisiju o praznovjerima, upravo kako o to... Kako da ne? Jako interesantno. To da bi ne jako govorimo o sektama. Reći vam da djeca puno više vole čitati upravo to, o praznovjerima, o tim nekakvim talismanima, o vudu magiji, o magijama, o vješticama, pa da kažemo evo i spiritizmu. Jako, danas mlade to jako interesira jer oni to površno znaju, a još uvijek ne znaju je li to istina. Da li je moguće zazivati duhove? Je li to opasno? Je li to dopušteno? Nije li? Dakle, to su pitanja koje mi susrećemo često upravo u školama i na vjeronauku. I naravno, evo, ja sam htio tom knjigom da i u obitelji mogu sjesti i pročitati i vidjeti i da staviti svoj zaključak. I ono što sam koristio jest da sam za svaku religiju uzimao njihove autore. Ne što misle kršćani muslimanima ili muslimani o kršćanima ili ne znam o nekim drugim pravcima, nego njihovi autori što kažu o svojoj religiji. I meni je drago da je profesor dr. Mato Zovkić upravo dao jedan svoj komentar, da kažemo evo, svoju jednu recenziju na ovu knjigu, pohvalujući upravo i taj dio da sam htio, da sam uvrstio, znači, islamske teologije, kršćanske teologije, židovske, dakle, i uzimao izvore, njih koristio kao izvore. I ne moramo reći koliko je to korisno i za odrasle osobe, jer na kraju krajeva, zar nije opća stvar opće kulture, da, opće uljudnosti da znamo da, da znamo mi nešto katolici, o svom susjedu, da znamo da postoji pet stupova islama, da što je Hanuka u židovstvu, što je da, tako dalje. Ali kako ćemo se mi tu snaći kada i mnogi teolozi kažu pa čekajte ne kažem koje je li vjeroispovijeci kad kažu pa čekajte prvo ja imam posla s mojima, moji ne znaju o svojoj vjeri, kako ćemo onda da znaju o drugima? Upravo jesi to. Ja se to im, jel, to može ikakav alibi biti? Župnik sam i susrećim se upravo s tim da naši vjernici, ne samo naši vjernici, dakle, nego inače vjernici općenito, premalo znaju o svojoj religiji, a kamalo drugoj. Nažalost. I ono što znaju, nekad su to znali, zaboravili su.
I uvijek morate ponavljati. Naravno, uvijek morate ponavljati, uvijek morate opetovati, dakle, i pozivati da se ponovno čita ne samo vjerska literatura, nego i časopisi koji su dostupni, koji evo, dolaze u sve župe, Katolički tjednik, Svjetloriječ i Radosna vijest. Dakle, to su časopisi gdje mi dakle, proširujemo svoje vjerske, odnosno religijske vidike, a knjige su nam, da kažemo, evo, dobro nam dođu da nešto malo i šire nađemo. Ova knjiga je napisana enciklopedijski, dakle kao jedna mala enciklopedija, upravo iz razloga jer o svim ovim religijama imate jako mnogo knjiga. Ali mi ne možemo sve te knjige niti pročitati, niti su nam dostupne, niti kupiti, što je najgore. Tako da sam ja, zapravo srž te povijesti jedne religije, nastajanja, ciljeva, razloga, utemeljitelja sažeo u ovoj jednoj knjizi. Dakle, ono osnovno, najosnovnije što bismo trebali znati ne samo o svojoj religiji, nego i o drugima. Priprema li se novo izdanje? Četvrto izdanje, ako Bog da, ali uvijek znate kako je kod nas. Novac je uvijek najveći problem. Sve kamen spoticanja, svugdje. Da, knjiga ima preko 400 stranica, puni je kolor, dakle, masi papir, puno košta. Tako da, evo, siguran sam da će biti i četvrto izdanje. Ali kada ne? Ali kada, to je još uvijek jedno veliko pitanje. Donato, hvala vam za ovu, nadam se, poštovani gledatelji, korisnu priču s našim gostom. Hvala vam. Poštovani gledatelji, hvala za pozornost. Laka noć.